Aktualna društvena situacija često pred nas stavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isusi Marija, lijepi pozdrav u novoj emisiji Kome da idemo. Anita Treštac, glavna je odgovorna urednica, Siniša Conar tehnički uređuje, a kroz emisiju vas vodi Iva Kuzmić. 17. nedjelja kroz godinu je pred nama i vjerojatno ste primijetili kako smo unazad nekoliko nedjelja čitali ulomke iz Markova evanđelja. Govorila sam već o tome kako su nedjeljna čitanja raspoređena kroz 3 godine u 3 kruga A, B i C. I svake se godine iznova susljedno čitaju evanđelja trojice evanđelista Mateja, Marka i Luke. A što je s Ivanovim? Pa on se umeće u sve 3 godine, napose u korizmi, u uskrsnom vremenu, ali i u godini B kada čitamo Markova evanđelja, dakle ove godine u kojoj se sad nalazimo. I to upravo od 17. do 21. nedjelje kroz godinu. Kroz tih 5 nedjelja čita se vrlo važno 6. poglavlje Ivanova evanđelja. Ivan nam u njemu donosi Isusov euharistijski govor o kruhu života. Kruh života, to je sam Isus. Danas započinjemo svoja euharistijska razmišljanja kroz 5 idućih nedjelja. Budite s nama i nakon glazbenog broja slušamo skupinu Kefa s pjesmom Kruh. Zovemo te blago
Kome da idemo? Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme ode Isus na drugu stranu Galilejskog Tiberijatskog mora. Slijedilo ga silno mnoštvo jer su gledali znamenja što ih je činio na bolesnicima. A Isus uziđe na goru i ondje sjeđaše sa svojim učenicima. Bijaše blizu Pasha, židovski blagdan. Isus podigne oči i ugleda kako silan svijet dolazi k njemu, pa upita Filipa: "Gdje da kupimo kruha da ovi blaguju?" To reče kušajući ga, jer znao je što će učiniti. Odgovori mu Filip: "Za 200 denara kruha ne bi bilo dosta da svaki nešto malo dobije." Kaže mu jedan od njegovih učenika, Andrija, brat Šimuna Petra: "Ovdje je dječak koji ima 5 ječmenih kruhova i 2 ribice. Ali što je to za tolike?" Reče Isus: "Neka ljudi posjedaju." A bilo je mnogo trave na tome mjestu. Posjedaše dakle muškarci, njih oko 5000. Isus uze kruhova, izreče zahvalnicu, pa razdijeli onima koji su posjedali. A tako i od ribica, koliko su god htjeli. A kad se nasjetiše, reče svojim učenicima: "Skupite preostale ulomke da ništa ne propadne." Skupili su dakle i napunili 12 košara ulomaka, što od 5 ječmenih kruhova pretekoše onima koji su blagovali. Kad su ljudi vidjeli znamenje što ga Isus učini, rekoše: "Ovo je uistinu prorok koji ima doći na svijet." Kad Isus spozna da kane doći, pograbiti ga i zakraljiti, povuče se ponovno u goru posve sam. Kome da idemo? Lijepi pozdrav svima još jednom. Ako nam se netko naknadno pridružio, podsjećam, slušate Kome da idemo, emisiju u kojoj aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Danas promišljamo o evanđeoskom ulomku koji crkva pred nas stavlja 17. nedjelje kroz godinu. Ulomak smo malo prije čuli, a pridružio nam se i povjerenik za mlade Varaždinske biskupije velečasni Tihomir Kosec. Hvala Isus i Marija, velečasni Tihomire, i ovog tjedna. Hvala Isus i Marija, i želim isto tako pozdraviti sve slušatelje. Evo, iščitavajući ovaj ulomak, na prvu i sve izgleda tako jednostavno i jasno, a onda primjećujem, Isus gleda toliko mnoštvo gladno, kao zabrinuti za svo to mnoštvo. Istovremeno kaže evanđelist da Isus kuša Filipa, pitajući ga gdje da kupe kruha za toliko mnoštvo da jedu. Tu je i dječak koji daje samo 5 kruhova i 2 ribe, ali on daje sve od sebe što ima, a Isus tim čini čudo, hrani mnoštvo. Dakle, čuli smo samo 5000 muškaraca i još preostane 12 košara. Dakle, sve se na prvu čini jednostavno, a puno je simbolike. Što Isus zapravo čini, to jest koja je poanta svega toga što on čini? Da, u svakom slučaju, ovdje je pitanje tih brojeva, dakle, važno. Oni su simbolični, 12 košara, 12 apostola, recimo kao 12 izraelskih plemena, znači da ovaj put Isus kao taj novi kralj, Mesija, okuplja oko sebe novi Boži narod. Mi znademo da je to crkva, onaj ostatak Izraelov kojeg spominje i u kontekstu Marijinog veliča. Možemo reći da se radi zapravo o crkvi, odnosno o posljednjim vremenima. Evo, ne bih htio ovdje dozivati ili evocirati možda neke druge zajednice, ali dakle, mi doista živimo u posljednjim vremenima, a to znači to su vremena duha. Duh Boži koji se pokazao djelatnim u ljudima i u svrsi raspodjele dobara. Evo, to možemo čitati i u djelima apostolskim, jer kažu upravo ta djela: "Svi su se napunili Duha Svetoga, prodavali su svoje imanja, dobitak donosili pred apostole, te se dijelilo kako je kome trebalo i nitko ni u čemu nije oskudijevao." Eto, crkva bi zapravo trebala biti ta nova pravednost, nova istinska jednakost među ljudima. Evo, to bi trebalo važiti kao pravilo u Božoj crkvi, u tom novom Božjem narodu, odnosno, evo, nastanak novog Božjega poretka, biti braća i sestre. Ono što svećenik uvijek iznova kaže na početku svete mise kada oslovi okupljeni narod braćom i sestrama. A 12 skupljenih košara znak je tog obilja. Evo, mi znamo reći gdje djeca nisu bijesna, ni kuća nije tijesna. Isto tako, bolje je imati malo i zahvalno to podijeliti s drugima nego moliti puno i zadržati to za sebe. Dakle, tamo gdje se želi od Božeg obilja dati drugima koji u tom trenutku nisu na tom
prostoru bili s Isusom, dakle ovdje se vraćam ponovno na ono što je pisalo u Evanđelju, zapravo znači da tih 12 košora je namijenjeno i mnogima koji će doći poslije. Dakle, mnogima koji će htjeti zapravo pronaći u toj crkvi istinu Isusu Kristu. A ona nam je ostavljena u ovom slučaju i u Euharistiji. Znademo da je Euharistija novi kruh, odnosno kruh života, a to je upravo sam Krist koji se ponovno na svakoj svetoj misiji žrtvuje za čovjeka i daje mu da evo ga bude, da tako kažemo, i opet od njega okrijepljen, osnažen, da primi dakle u samoj pričesti taj dakle životni dah da može ići dalje, znajući dakle da neće posustati na tome putu. Čuli smo u Evanđelju, dakle ljudi su tada u to vrijeme uz Isusa bili oduševljeni, ushićeni, htjeli su ga odmah zakraljiti u tom trenutku i čini mi se da Isus nije bio shvaćen tada, ali da nije shvaćen i danas. Pa kako aktualizirati ovaj evanđeoski ulomak u ovom sadašnjem, današnjem trenutku? Pa najjednostavnije zapravo ovdje reći da treba bježati od slave i to slave ovoga svijeta. Možemo reći da je to zapravo ništa, sapunica, balon koji prije ili kasnije pukne. Pa tako se i čovjek raspadne, to jest raspadne se njegova umišljenost. Mi smo danas svjedoci da čovjek eto, misli da može sve sam. On doista pati od tog umišljaja da će bez Boga riješiti sve probleme svijeta. A znamo, dokopavši se moći, čovjek si često umisli da je svemoguć i vrlo brzo, umjesto da služi, postane gospodar, vladar. Ovdje se želim sjetiti našeg pokojnog biskupa Marka Culeja koji je znao u propovjedi u tom smislu istaknuti jednu bitnu istinu. Dakle, ona glasi, tko se jednom iz čaše moći napije, taj se više ne trijezni. Treba dakle biti zahvalan na onome što si učinio, reći Bogu hvala na tome što si učinio i ići dalje. Časti Tihomire, s vama uvijek nešto puno pričamo pa i nemamo više vremena nego odjaviti emisiju. Poštovani slušatelji, budite s nama i za tjedan dana do slušanja uz sklapu Grobnik kada nebo dođe po mene. Kad se duša kući vraća, kad oplovi sama svoj krug, kad potroši ruke, kad isplaće srce, kad oprosti svakom i riječi i dug. Kad se tiha večer prostre, kad zatvori svatko svoj prozor ko znak, da budan je samo onaj što mora, ko putnik na cesti zaronit u mrak. I onda budi tu, ispusti krila anđela, ispusti ruke majčine, kad svjetlo dođe pa mene. Ona zvijezda tvoja vodi me, kad nebo dođe pa mene. Kad nebo dođe po mene. Kad se duša kući vraća, kad oplovi sama svoj krug, kad potroši ruke, kad isplaće srce, kad oprosti svakom i riječi i dug. Kad se tiha večer prostre, kad zatvori svatko svoj prozor ko znak, da budan je samo onaj što mora, ko putnik na cesti zaronit u mrak. I onda budi tu, ispusti krila anđela, ispusti ruke majčine, kad svjetlo dođe pa mene. Ona zvijezda tvoja vodi me, kad nebo dođe pa mene. I onda budi tu,
spusti ruke majčine, kad svjetlo dođe po mene. Kad nebo dođe po mene. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.